posvećenje Bazilike Svete Marije Velike. Danas slavimo posvećenje Bazilike Svete Marije Velike. To je slavna rimska bazilika, jedna od njih četiri, zvana Santa Maria Maggiore. Prema legendi iz 13. stoljeća, u noći 3. kolovoza, Gospa se ukazala tadašnjem papi Liberiju i rimskom patriciju Ivanu. U tom ukazanju naredila im je da njoj u čast izgrade crkvu, na mjestu koje će biti obilježeno snijegom. Snijeg je pao, i to već 5. kolovoza na Esquilinu, jednom od 7 rimskih brežuljaka. Papa Liberije osobno je obilježio granice buduće bazilike, te po njemu nosi i naziv Liberijanska bazilika. Naknadno ju je preuredio Papa Siksto III., koju je u spomen Efeškog sabora, na kojem je donesena dogma o Mariji kao Bogorodici, njoj i posvetio. Ova je bazilika sve do današnjeg dana najznačajnija i najčasnija Gospina crkva na zapadu. U njoj su, između ostalih, grobovi svetog Jeronima i svetog Pape Pija V., te najstariji prikaz Gospe Snježne, mozaik iz 1308. godine. Bazilika se zove i Sancta Maria ad Presepe, Gospa od Jaslica, jer je u njoj krajem 4. stoljeća načinjena špilja nalik onoj Betlehemskoj gdje se rodio Isus. U toj je kapelici sveti Ignacije Lojolski na sam Božić s velikom pobožnošću i u suzama služio svoju prvu svetu misu. Današnji spomendan vezan je uz Efeški sabor, koji je dao silan zamah teološkom naučavanju o blaženoj djevici Mariji i pobožnosti prema njoj. Nakon tog sabora počele su se graditi i posvećivati crkve Gospi u čast, na istoku pisati ikone, a sveti oci su svojim perom počeli slaviti Mariju Bogorodicu. U zaključnoj propovjedi na završetku Efeškog sabora, aleksandrijski patrijarh sveti Ćiril Bogorodicu je nazvao neugasivom svjetiljkom, iz koje nam je zasvjetlio Krist kao nerazorivi hram, kao posuda neobuhvatljivoga i kao žezlo pravovjernosti. U istoj propovjedi sveti Ćiril je rekao: po Mariji nastaju sve crkve na svijetu, po njoj se narodi privode k pokori. Ovim se riječima naglašava važno mjesto Marije pomoćnice u povijesti spasenja.